Prema najavama prištinskih vlasti, u četiri opština na sjeveru Kosova u kojima Srbije čine više od 95% 100. stanovništva, u planu je izgradnja 200 kuća namjenjenih Albancima, ali i Bošnjacima i Turcima, kako je najavio ministar lokalne samouprave u Prištini Albert Krasnići. S druge strane, građani Severne Mitrovice ističu da se u stvari radi samo o još jednom vidu pritiska na Srbe. Jedan od građana Leposavića, koga je ekipa Kosova online nastrela na šetalištu u Sjevernoj Mitrovice, Kaže da su se nekada ljudi međusobno družili, ali da danas to nije slučaj. Sve može da se desi. Sve je normalno. Ja ovaj grad poznajem već 50 godina. Bilo je lijepo za život, ljudi su se družili. Međutim, ovo više nije naš grad. Nije to to, poručuje on. Iako konkurs i uslovi za dobijanje ovakvih kuća još nisu javni, sama samoproglašana vlada je precizirala da je izgradnja kuća namijenjena Albancima, Bošnjacima, Romima, Aškalijama, Turcima, Egipćanima, a u toj odluci nema poziva za Srbe. Jedna starija gospođa je navela da je upoznata s tim planom objašnjavajući da se u njenom komšiluku većeg gradi i zbog čega strahuje za svoju bezvjednost i bezvjednost djece. Teško je. Kako će da bude kozna, zna? Ima gore kod nas prave kuće na brdo Anke Spajić. Stanu naput, neće da se maknu s njega. Svašte će da bude, plašimo se. Ne smijemo djecu da pustimo na ulicu, kaže ona. Stari gospodin je naveo da ova odluka nije dobra za srbiju istakao da onaj što je naumio to će i da uradi. Za nas je negativno. Kuda će narod? Odakle? Kud ćemo? Da li će to da uspije? Hoće, jer... Šta on naumi, to će da uradi to je vrsta pritiska na Srbe. Gledam onaj most dole da vidimo šta će biti, rekao je on.